postalo je puno jednostavnije otići u Njemačku, u bilo koju državu, pogotovo unutar Europske unije, i otići na audiciju, zaposliti se, jer moramo biti svjesni da i u tim zemljama i izrazito nedostaju stručni kadrovi, konkretno glazbenici. Nedavno smo boravili na Erasmus mobilnosti u Nizozemskoj, kada mi je ravnatelj škole za mlade talente rekao da su praktički u Den Haag oni jedina javna glazbena škola, praktički formirana na Kraljevskom konzervatoriju, pa mogli bismo reći nedavno, ne kao što smo mi oformljeni, skoro će sada biti 200 godina postojanja. Znači, to vam govori da su oni postali svjesni da u Concertgebouw orkestru u Amsterdamu praktički više ne sviraju Nizozemci. Aha. Tako da, mislim, to su neki sociološki fenomeni koji su normalni, koje treba pratiti, treba se pokušati naravno prilagoditi i naći odgovor na te izazove.